Nijedan trenutak uz knjigu nije protraćen, a baterije knjiga traju vječno. Poručeno je na sinoćnjem otvaranju 14. Međunarodnog podgoričkog sajma knjiga u garažnom dijelu shopping centra Delta City. Manifestacija koju svake godine posjeti u prosjeku 30.000 ljudi opisana je kao pozornica savremene književnosti i kulture, mjesto malih i velikih susreta. Organizatori su ponosni na to što je sajam postao najposjećeniji kulturni događaj u Crnoj Gori. Idući sajam bit će jubilarni 15. Neki bi rekli da je to mali jubilej, a nama to 15 djeluje kao brojka vrijedna poštovanja i obilježavanja, budući da borba za knjigu katkad može djelovati kao borba sa vjetrenjačama. Na otvaranju prisutnima se obratio mladi pisac Vladimir Tabašević, dobitnik Ninove nagrade za roman Zabluda svetog Sebastijana, čija će promocija biti u subotu, s početkom u 20 časova. U vrijeme kada se sve naprosto troši, kada se i knjige i ono što je u njima pisano i ispisivano više konzumiraju nego što se čitaju, kada je pisac osuđen da bude zabavljač i glumac, često puki simulant negdašnje, u bitnom smislu prevaziđene društvene uloge pisca, a čitalac tek pasivni potrošač tih sadržaja i takvih piševih kvazi književnih napora, konzument koji, kako se to često kaže, guta knjige. U toj dakle sveopštoj iznudici vremena, kada je čitalac primoran da od knjige za sebe grabi samo ono korisno, isplativo, ono što mu neće izgledati kao obično traćenje vremena, u takvim, krajnje nepovoljnim okolnostima, međutim, delo je kao nemoguće zalagati se za onu književnost i onu vrstu čitalačke sklonosti koje bi uspjele da same ne budu pojedene jednom tržišnom logikom koja se izdaje za književnu. Od samog početka Ministarstvo kulture je pokrovitelj manifestacije. Ipak, savremeno doba i tehnološki razvoj sve se više prepoznaje kao period u kojem vlada kriza čitanja, a knjigu zamjenjuju elektronske komunikacije. Taj nagovještaj kraja knjige prijeti da ugrozi kulturu i temeljne vrijednosti savremenog društva. Ne moraš da spališ knjige kako bi uništio kulturu. Samo navedi ljude da prestanu da ih čitaju. Riječi su Reja Bradburyja. Ove godine među izlagačima je i Narodni muzej Crne Gore, na čijem štandu se može vidjeti Njegoševa biblioteka, crnogorska nošnja, suveniri, a tokom trajanja sajma posjetioci će moći da vide likovna ostvarenja čiji su autori velikani crnogorske umjetnosti. Riječ je umjetnicima čija djela čine vrijedan dio zbirke Crnogorske likovne umjetnosti Umjetničkog muzeja, ali i sveukupne kulturne baštine Crne Gore. Prezentovana djela su reprodukcije originalnih umjetničkih radova, od kojih se većina nalazi u stalnoj postavci Umjetničkog muzeja u Vladinom domu na Cetinju. Četrnaesti Međunarodni podgorički sajam knjiga bit će otvoren do 11. aprila.